Nije me briga kamo me tijelo može odvesti, sve dok je moja duša smislila putovanje. Put u raj počinje u paklu. Slijedite svoj put, a ljude pustite da govore. Najmudriji se najviše ljute na gubitak vremena. Ako tvoj svijet nije u redu, uzrok je u tebi. Ako ljudima daš svjetlo, oni će sami pronaći svoj put. Ko vidi potrebu i čeka da ga se zamoli za pomoć, neljubazan je kao da ju je odbio. Ljubav pokreće sunce i druge zvijezde. Razmotrite svoje porijeklo. Niste stvoreni da živite kao životinje, već da slijedite vrlinu i znanje. Otvorite svoj o onome što ću vam otkriti i čvrsto držite u sebi. Ko čuje, ali ne drži što je čuo, ništa ne uči. Tvoju dušu napada podli strah, koji često tako obuzima čovjeka, da ustukne pred najplemenitijom odlukom.
Najvrelija mjesta u paklu rezervirana su za one koji u vremenima velike moralne krize zadrže svoju neutralnost. Ostavite svaku nadu, vi koji ovamo ulazite. Ne postoji veća žalost od prisjećanja na sreću u doba bijede. Nebesa lete iznad tebe, pokazujući ti svoju slavu, a tvoje oči su još uvijek uprte u zemlju. Moćni plamen dolazi nakon male iskrice. Volim da sumnjam, isto onoliko koliko volim i da znam. Put koji vodi ka slavi nikada nije posut cvijećem. Priroda je Božja umjetnost. Onaj ko bilježi i piše spada u one koji dobro slušaju. Ljepota budi dušu i tjera je na djelovanje.